jedna od najvećih kraljevskih palača na svijetu, zlatne kupole koje dominiraju gradom i grad na vodi u kojem ljudi žive stoljećima. A u okolnim šumama živi jedan od najneobičnijih primata na svijetu. Selam aleikum. Pozdravlja Erasmus iz Bruneja. Luka Modrić. Brunej se nalazi u jugoistočnoj Aziji, na sjevernoj obali otoka Borneo. Na prostoru manjem od 6000 četvornih kilometara živi oko 460.000 stanovnika. Nekadašnji britanski protektorat punu je neovisnost stekao 1984. godine. Glavni grad, Bandar Seri Begawan, političko je, gospodarsko i kulturno središte države, te dom značajnog dijela njezina stanovništva. Službeni jezik je malajski, no engleski je vrlo raširen i njime se služi velik dio stanovništva, osobito u obrazovanju, poslovnom svijetu i svakodnevnoj komunikaciji. Valuta je brunejski dolar, koji je zahvaljujući monetarnom sporazumu u ravnopravnoj uporabi sa singapurskim dolarom. Danas Brunej spada među najbogatije države jugoistočne Azije. Sve se promijenilo 1929. godine, kada je u mjestu Serija otkriveno prvo veliko nalazište nafte. Taj događaj obilježio je modernu povijest Bruneja i snažno utjecao na razvoj države tijekom desetljeća koja su uslijedila. Bogatstvo Bruneja često se povezuje sa sultanom Hasanalom Bolkiahom, koji je na prijestolju od 1967. godine. Njegova rezidencija, Istana Nurul Iman, smatra se najvećom palačom nekog šefa države na svijetu. S više od 1700 prostorija i brojnim zlatnim kupolama, palača je postala jedan od najprepoznatljivijih simbola Bruneja. Islam je državna religija i njemu pripada većina stanovništva Bruneja. Uz džamije, u glavnom gradu nalaze se i crkve drugih vjerskih zajednica. No jedna građevina postala je najprepoznatljiviji vjerski simbol države. Džamija Omar Ali Saifuddin smatra se jednom od najljepših džamija jugoistočne Azije. Izgrađena je 1958. godine i nazvana po 28. sultanu Bruneja, ocu današnjeg sultana Hasanala Bolkiaha. Poseban dojam ostavlja njezin položaj uz umjetnu lagunu, okruženu uređenim parkovima i šetnicama u samom središtu grada. U laguni se nalazi i replika kraljevske barke iz 16. stoljeća, podsjetnik na pomorsku tradiciju i povijest Bruneja. Posjetiteljima je dopušten ulazak u džamiju izvan vremena molitve, pri čemu je potrebno pridržavati se pravila odijevanja i ponašanja. Unutrašnjošću dominiraju veliki tepisi, raskošni lusteri i brojni dekorativni detalji koji prostoru daju poseban ugođaj. Kako se tijekom dana mijenja svjetlost, mijenja se izgled cijelog kompleksa. Od prvih sunčevih zraka koje obasjavaju zlatnu kupolu, pa sve do večernjih sati kada se svjetla džamije ogledaju u mirnoj površini lagune. Nedaleko od središta Bandar Seri Begavana nalazi se Kampong Air, naselje koje mnogi nazivaju Venecijom istoka. Njegova povijest seže više od 1000 godina u prošlost, a i danas ovdje žive 1000 stanovnika. Kampong Air nije jedno selo, već skup desetaka naselja povezanih mrežom mostova i šetnica iznad rijeke Brunej. Kuće, škole, trgovine, policijska postaja i brojni drugi sadržaji izgrađeni su na stupovima iznad vode, stvarajući jedinstvenu zajednicu koja i danas normalno funkcionira. Iako udaljenosti na karti ne djeluju velike, obilazak Kampong Aira često traje dulje nego što se očekuje, jer šetnice ne vode uvijek izravno do odredišta, pa se između pojedinih dijelova naselja prelazi preko brojnih mostova. Za stanovnike Kampong Aira svakodnevni život nezamisliv je bez motornih čamaca, koji predstavljaju glavno prijevozno sredstvo između naselja i kopna. Vožnja vodenim taksijem na kraćim relacijama stoji oko 70 centi, a brojni čamci neprestano kruže između pojedinih dijelova naselja i grada, pa se na prijevoz obično ne čeka dugo. Dio stanovnika posjeduje i vlastite čamce, koji su ovdje jednako uobičajeni kao automobili u mnogim drugim gradovima. U Kampong Airu nalaze se i džamije izgrađene na stupovima, koje i danas imaju važnu ulogu u svakodnevnom životu zajednice. Dok šetate naseljem, nije neobično čuti ni poziv na molitvu, koji se širi iznad rijeke i dodatno upotpunjuje ugođaj ovog jedinstvenog mjesta. Kada sunce zađe, dio gradskog života seli se na Food Street, gdje se na jednom mjestu mogu pronaći brojni lokalni specijaliteti i jela i iz drugih azijskih kuhinja.
Cijene su uglavnom pristupačne, pa se većina jela može pronaći za između 2 i 5 eura. Posjetitelji mogu birati između malajskih, kineskih i drugih regionalnih jela, što dobro odražava kulturne utjecaje prisutne u Bruneju. Iako je riječ o zemlji koja njeguje vlastitu tradiciju, u glavnom gradu mogu se pronaći i poznati međunarodni lanci restorana brze prehrane i kafića. Današnji životni standard u Bruneju usko je povezan s naftom i prirodnim plinom, koji već desetljećima predstavljaju temelj gospodarstva zemlje. Prihodi ostvareni iz energetskog sektora omogućili su Bruneju da postane jedna od najbogatijih država jugoistočne Azije. To se vidi i kroz pokazatelje poput bruto domaćeg proizvoda po stanovniku, koji je među najvišima u regiji. Prosječne plaće osjetno su više nego u većini susjednih zemalja, a stanovnici pritom ne plaćaju porez na dohodak. Kako bi smanjio ovisnost o energetskom sektoru, Brunej posljednjih godina ulaže u razvoj islamskog bankarstva i vjerskog turizma. Dok se najveći dio stanovništva nalazi uz obalu i rijeku Bruneji, unutrašnjost zemlje i danas je prekrivena gustom tropskom vegetacijom. Visoke temperature tijekom cijele godine, koje se najčešće kreću između 24 i 32 stupnja Celzija, te obilne padaline stvaraju uvjete za bujnu prašumu koja prekriva velik dio teritorija. Osim glavnog grada, u Bruneju se nalaze i manja naselja poput Utonga i Kuala Belaita, drugog najvećeg grada u zemlji. U Kuala Belaitu pažnju privlači zgrada u obliku tradicionalnog čajnika. Ljubitelji prirode često odlaze na izlete brodom kroz riječne rukavce i močvarne šume u potrazi za nosatim majmunom, jednom od najpoznatijih životinja Bruneja. Prepoznatljiv po svom velikom nosu, taj neobični primat živi isključivo na otoku Borneu. Među zanimljivostima Bruneja svakako valja spomenuti i vrlo stroge zakone o drogama za koje su predviđene i najteže kazne. Unatoč visokom životnom standardu i dobroj sigurnosti, Brunej je i dalje jedna od najmanje posjećenih država jugoistočne Azije, dijelom zbog ograničenog broja međunarodnih letova u usporedbi sa susjednim državama. Unatoč tome, smještaj je relativno pristupačan i može se pronaći već od 30 eura po noćenju. Zanimljiv detalj mogu primijetiti i vozači. Na pojedinim cestama pojavljuju se cikcak oznake koje upozoravaju na približavanje pješačkim prijelazima i zonama u kojima je potrebna dodatna pozornost. Džamija Omar Ali Saifuddin, Kampong Ayer, palača Istana Nurul Iman i nosati majmun samo su neka od lica Bruneja. Svako od njih na svoj način predstavlja dio identiteta ove male države, od religije i tradicije, preko bogate povijesti, pa sve do prirode koja i danas prekriva velik dio otoka Borneo. Iako površinom i brojem stanovnika ne spada među velike države, Brunej je zemlja koja se po mnogočemu razlikuje od svojih susjeda. Od naselja na vodi starog više od 1000 godina, preko raskošnih džamija i tropskih prašuma, pa sve do bogatstva izgrađenog na nafti i prirodnom plinu, Brunej nudi zanimljiv spoj tradicije i suvremenog života. Jedna država više, jedna nepoznanica manje.